Politički akteri u Bosni i Hercegovini umjesto otvaranja europskog puta utvrđuju da li je istok na zapadu ili zapad na istoku jer smo taoci globalnih odnosa i igara, izjavio je zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić. Sve izvjesnije da put BiH u Europsku uniju vodi preko SAD-a, pa je osnovno pitanje da li nam treba posrednik ili direktan link. Kako će BiH imati i braniti svoj stav ako ga nema ni EU kojoj stremi? I tu se opet vraćamo na moju tezu od prije 10 godina da nismo vođena nego navođena zemlja, ocijenio je Špirić za Srnu. On istakao da ovih dana gromoglasna tišina i političke bedastoće šalju poruku da je BiH u stanju mirovanja kada riječ o putu u Europsku uniju. Sada politički partneri treba da odluče da li će se EU, da li će se u EU kaldrmom ili brzom cestom. S obzirom na to da nema više ni razgovora ni pregovora, sve su prilike da je kaldrma pred nama, a put je dalek. Bilo bi pametno prekinuti tišinu i zaputiti se brzom cestom, ali to podrazumijeva unutrašnji dijalog i kompromis, rekao je Špirić.